Mala škola navijanje je tutorial za ljude koji najviše navijaju od svojih kuća, domova, uredu. Naučit će većinom kako navijati na poslu, a da pritom izgleda kao da radiš. Čemu navijati na najjače? Gdje navijati na najjače? Znači, tu vatru treba probuditi jer se igra u dosta ranim jutarnjim satima i pokušat ćemo uzburkati tu taj plamen koji već svaku u sebi ima. Jače, jače! Naše vatrene bodrim na svakom natjecanju, u kvalifikacijama, i općenito straste nisam navijač. Od olimpijskih igara pa do nogometa, tenisa, rukometa, jednostavno sve, euforičan sam oko svakog sporta koji gledam i pratim. Ova mala škola navijanja će mi donijeti ono žar, znači ono vatru za reprezentaciju. Dobit ću definitivno širinu u navijačkom repertoaru i mislim da ću biti puno spremniji za navijanje na stadionu. Da bi bilo ko kod svoje kuće bio ili na poslu bio pravi navijač, svakako je potrebno manje i više. Zato smo išli na minimalne navijačke rekvizite. Kapa, bilo koje, evo kapa, može ovako, može vikinška kapa, nekoliko kapa. Zatim navijačke boje za lice, obavezno, daj si to uzmi, to si isto Ivane uzmi. Svjetleće udaraljke i rekviziti prijeko su potrebni da stvaraju malo veću buku. I naravno, neizbježno za kraj je i originalni dres Hrvatske repke, evo ga. Dresovi, pogotovo ova plava garnitura, jako mi se sviđa. Posebno plavi mi se baš jako sviđa, jer je drugačiji od onih prijašnjih dresova. Podsjeća me na garnituru od prije 4 godine sa svjetskog prvenstva u Rusiji. Ovaj dres mi se sviđa, više od plavog, jer ipak to je naš stari dres, tradicionalan, i on mi najviše budi neko žar za navijanje. Kockica, klasik, jednostavno, to ne možeš ne voljeti. Kocka si do kraja.